Mamo, naučil sam cepati drva, tak da više ne moram piliti ovdje na 100.5. Dobro, sine, dobro, sine. And now for something completely different. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go. Dobar vam večer, dragi slušatelji, i dobrodošli u posljednje prijeljetne zvijezdoznance. Eto, malo smo se ovdje zaklafrali u studiju, pa nas je Marko iznenadio sa ovim brzim prekidom špice. Pokušava nas zadnje prilike iskoristiti da nas ulovi off guard. Ali kao što ste čuli na temelju ovih kašljucanja i moje glasa, i u posljednjim zvijezdoznancima smo s vama u punom sastavu, u najjačim snagama, da vam priuštimo ljeto za pamćenje. A te snage čine Marko Raguš, bok, bok. Veran Vrhovac, bok, bok. A moje ime je Marko Šimac. I prije nego što zaronimo u vijesti, imamo li što bitno za podijeliti sa našim slušateljima? Slušajte nas danas, jer ko nas danas ne posluša, 3 mjeseca ćemo vam faliti. Zbog privatnih obaveza snimka će kasniti, tako da tek sutra nas očekujte, možda na YouTube-u. Neću čak ni obećavati koji dio dana. Ja bih imao jednu važnu obavijest za sve naše slušatelje i neka ju slobodno šire dalje. Znači, po prvi puta nakon tamo početka 2010-2012. značajno se povećao broj zasipljivanja aviona laserima u Hrvatskoj. Ponovo su počeli ljudi oko aerodroma nekontrolirano svijetiti laserima i oni imaju otprilike 1,5-2 km dometa na avionima koji su visoko na nebu, do njih ne mogu dobaciti, ne mogu im smetati, ali u kritičnim fazama poljetanja i slijetanja, kada su avioni nisko, ako slučajno dobro pogode šajbu, mogu zaslijepiti pilota i mogu potencijalno izazvati nesreću. Isto tako, svjetljanje laserima u blizini zračnih luka je isto tako i kažnjivo, pa se nemojte čuditi ako vas neko prijavi, policija vam pokuca na vrata. Ne znam točno koliko su kazne, ali kako to danas ide, sigurno nisu male. Ali u sve to radite i ogromnu štetu nama astronomima, kojima upravo laser pointeri, koji se normalno i odgovorno koriste, služe kao jedno važno pomagalo u astronomiji, od lociranja zvijezda pomoću teleskopa do popularno znanstvenih predavanja i pokazivanja zvijezda i zvijezda i drugih objekata na nebu. Stoga još jednom apeliramo i molimo sve naše građane, svih dobnih skupina koji imaju prilike nabaviti takve laser pointere, da se s njima ponašaju odgovorno i da ih koriste u normalne svrhe, a da ne svijetle po avionima, ljudima ili drugim živim bićima. Taj laser može i ozbiljno oči oštetiti. Nemojte se igrati s mačkama, psima, pticama i sličim, ozlijedit ćete jadne životinje. Stoga molimo vas odgovorno i oprezno s laserima. Pa ne znam, stvarno mi nije jasno kakva je to bolest uma koja mora svijetliti avionu u okrit. A vjerojatno ljudi ne znaju ili neki klinci. A znaju, pa mislim, ono, to je koji baciti kamen na prozor negdje na nekakvom skladištu. To je ekvivalent toga da vi stojite na nadvožnjaku i laserom ciljate aute na autoputu vozača. Eto, samo daješ ideje. Ekvivalent tome, i to je težak prekršaj i nemojte takve vidi stvari raditi. Vidi se da je krenula sezona derneka po selima, kirva i tako, da ljudi skupe novce, kupe lasere i onda kajčemo, kajčemo, ide malo svijetli. Ajmo boriti ovo, ajmo koji chemtrailove puštam. Dobro, ne, ozbiljna je tematika i u Americi su dobre kazne podijeljene, ne bi bilo dobro da takve rigorozne kazne dođu i kod nas, jer kao što je Marko rekao, veća vrijednost lasera je u popularno-znanstvene svrhe nego da vi svijetlite nekome u oči. Pa nažalost, poznavajući naše zakonodavstvo, krajnji ishod toga bi mogla biti potpuna zabrana korištenja lasera. Tako da ćemo ostati bez jednog vrlo vrijednog pomagala. Znaš, ono, odijeliš ćeliju sa Zdravkom Mamićem, nikad se ne zna. Evo, budem ja otvorio vijesti, ako nemate ništa protiv. Ništa učinkovito. Dobro. Evo, pošto je Marko digao prašinu tu sa laserima, ja ću je dići na Marsu. Naime, Mars je ovih dana, pa u biti zapravo cijelog ljeta dok nas ne bude bilo, u fokusu pažnje astronoma amatera i znanstvenika.
A zašto je to tako? Naime, najvažnija vijest uz Mars za opće pučanstvo je koje ima teleskop na raspolaganju ili zna nekoga tko ima teleskop, je ta kako je planet 27. srpnja, to je 27.7. dolazi u veliku opoziciju. Planet će tada biti vidljiv, to veoma lako, onako sat vremena, sat i pol nakon zalaska Sunca, kao sjajna crvena zvijezda na istočnom nebu. Jednostavno ga nećete moći promašiti. Ukoliko uperite teleskop u njega, postoji dobra vjerojatnost da već i manjim instrumentom na planetu opazite splet tamnih mrlja, polarne kape i slične pojave. A ako ne pogledate Mars baš tog datuma, nemojte onako očajavati, jer ćete moći pratiti Mars onako sjajan, pa zapravo već od sad pa skroz do sredine rujna. Jedini problem što sada da biste vidjeli Mars, morate ostati budni do jednako 2-3 ujutro, što tokom tjedna nije izvedivo ako imate nekakav redovan posao. Znači, tokom ljeta ćemo imati 3 planeta na nebu. Veneru, tako Jupiter, je, Mars. Imamo, da. Ne samo to, i Saturn je sad u opoziciji. Upravo gdje se on skriva? On je između Jupitera i Marsa, znači on je sad u ponoć na najvišem položaju. Eto, praktički najljepši planeti za promatranje će svi biti na ovom kupu ljetu. Da, i to i baš 27.7. igrom slučaja se poklopila i pomrčina mjeseca i kako će, ako bude vedro tog dana, biti javna promatranja neba, da se vidi malo Mars, da se vidi ta pomrčina mjeseca, to će biti onako prvorazredni spektakl. Nekako vjerojatnost kaže da će u cijelom vedrom nebu to biti jedini oblačni dan. To i za przi ide, obično to tako biva. Da. Evo, dok nam Marko dijeli okolo pesimizam, ja dijelim... Copram. Ja dijelim tu vijesti o Marsu. Naime, problem je možda da nećete moći vidjeti nekakve fantastične detalje na Marsu, tih splet tamnih i svjetlih regija, polarne kape, oblake i slično. Zašto? Jer se na Marsu digla pješčana oluja. Buknula je početkom lipnja u regiji Terra Meridiani ili Meridiani Planum i brzo se proširila. Oluja je u trenutku pisanja ove vijesti 16.6., znači bio sam u subotu marljev, obuhvaćala četvrt planeta, to je oko 35 milijuna kilometara kvadratnih, to je površina malo veća od Afrike. Središte oluje je veoma blizu rovera Opportunity koji istražuje krater Endeavour i kako je rover pogodjen solarnom energijom, on je naravno osjetio tu pješčanu oluju kao jednu ozbiljnu situaciju jer mu onemogućava punjenje baterija. Naime, još 3. lipnja solarni paneli su generirali 468 watt sati energije, a samo 3 dana kasnije paneli su davali tek 133 watt sata energije. Za nekakav normalan rad rovera potrebno je oko 250 do 350 watt sati struje. Prozirnost atmosfere je nastavila padati, što je do 12. lipnja dovelo rover pred situaciju da je se ubacio u hibernaciju i prestao je komunicirati sa Zemljom. On će sada čekati povoljne prilike kako bi ponovno napunio baterije kada oluja prođe, a to može biti za par tjedana ili koji mjesec. No najveća opasnost ovakvih događaja je što oni ne omogućavaju zapravo grijanje elektronike rovera, posebice baterija, i ukoliko oluja potraje dovoljno dugo da grijači baterija da grijači baterije iscrpe do kraja, bit ćete ujedno i kraj Opportunity-u. Slično oluju je rover doživio još 2007. godine, ali ona je bila mnogo blaža od ove. A olakotna okolnost u tim olujama je za rover što pjesak u zraku smanjuje dnevni hod temperatura, to jest sniznuje maksimalce, ali podiže noćne minimalce, što onda grijačima donekle olakšava posao i njihov rad će zahtijevati nešto manje energije. Inače, rover Curiosity na drugoj strani planeta, za njega ova luja nije ništa posebno, on se naime nalazi u krateru Gale koji je par tisuća kilometara dalje i pod utjecajem luje, ali je pogodjen nuklearnim termoelektričnim generatorom koji radi neovisno o količinama svjetla. Curiosity se sada nalazi u idealnoj prilici za prikupljanje detaljnih informacija o meteorološkim uvjetima na površini tokom oluje, a uz jedin aktivni rover na površini NASA ima čak 3 aktivna orbitera s različitim setom instrumenata oko Marsa. A to su Mars Odyssey, Mars Reconnaissance Orbiter i MAVEN. Potonji je pak idealan za proučavanje oluje jer je orijentiran na istraživanje atmosfere više nego na same površine. A nasljednim orbiterima pridružio se nedavno i Trace Gas Orbiter Europske svemirske agencije uz već vremešni Mars Express koji 15. godinu orbitira oko Marsa. Znanstvenici su sada u idealnoj prilici kako bi istražili ovu oluju u najsitnije detalje i naučili
sve o cirkulaciji pjeska u atmosferu te eolskim procesima koji oblikuju površinu Marsa. Eolski znači oni uzrokovani vjetrom. Eol, bog vjetra. Tako je. Mars inače nema tako kaotične vremenske pojave kao Zemlja i moguće je sa velikom sigurnošću napraviti dugoročne prognoze. No ipak znanstvenici se nadaju kako će detaljnim proučavanjem ove oluje moći točno otkriti mehanizam koji stoji iza njihovog nastanka. To bi im omogućilo bolji menadžment budućih misija čiji će primarni izvor energije biti solarni paneli ili u nekoj malo daljoj budućnosti mogu odabrati neko sigurnije mjesto za slijetanje astronauta koji će istraživati crveni planet. Zadnja globalna pješčana luja odigrala se 2007. godine kada oko crvenog planeta nije bio ovako veliki broj aktivnih orbitera sa tako različitim setom instrumenata. Znanstvenici su strpljivo zapravo te 2007. čekali novu luju jer one u pravilu buknu svakih 7 do 10 godina. Najozbiljnija do sad zabilježena luja bila ona iz 1971. kada su iz prašine virile samo vrhovi najviših vulkana. A sama oluja na površini, ako ste ikad gledali film Marsovac, nije tako žestoka. Naime, Marsova atmosfera je puno rjeđa i vjetrovi koji pušu mogu dići prašinu, ali recimo ne mogu prevrtati svemirske brodove, razbacivati astronaute naokolo, prevrtati rovere ili lendere. Ali se možete izgubiti u pjesku. Da, to je možda naj negativniji aspekt. Za nas astronome amatere ova luja je posebna jer se uistinu razvija u globalnu pojavu, što će pak uzrokovati skrivanje detalja na površini u periodu nekoliko mjeseci. Na kraju bi ova dugo očekivana opozicija, naime zadnja slična je bila 2003. mogla proći poprilično mlako. No utjeha je u tome što ova svaka opozicija koja je poslije velike opozicije, znači u ovom slučaju to će biti ona 2002, je daleko povoljnija za promatranje iz naših krajeva jer se Mars tada nalazi više nad horizontom. Čovječ je ta 2020. Misteriozna godina. Magična. Mene samo zanima koliko su prostorno velike oluje na Marsu. Jesu li one jako velike, kao pa, da pokrivaju veliku površinu, pa se stvarno može izgubiti pa u pjesku? Pa one mogu prekriti do 95% planeta. Znači, ova sada prekriva oko 30 do 40% planeta. Sama oluja, no naravno kako je oluja digla prašinu, ta prašina već se vidi osjeti na drugim dijelovima planeta. Znači, rover Curiosity je praktički na nasuprotnoj strani planeta od rovera Opportunity koji je eto u sred oluje, pa već osjeti se na snimkama koje Curiosity šalje povećana količina prašine u zraku. Jednostavno se vidi da je slika žutija i ne vide se više ni rubovi kratera gale u kojem se rover Curiosity nalazi. Problem je u tome da Marsova atmosfera je relativno rijetka i onda kada se nakupi tako jedna kritična količina energije da pokrene tu oluju, potraje dosta vremena dok se opet ne skupi kritična količina energije koja će i zaustaviti tu oluju, kao što je recimo suprotno od slučaja na Zemlji gdje jedna oluja nastane, traje 2, 3, 5 dana, ako je nekakav uragan možda 10 dana i nakon toga se ona jednostavno raspe. Zašto? Jer je cijeli sustav poprilično klimatski, mislim, poprilično energičan i kaotičan, pa stalne interakcije jednostavno oduzimaju energiju nekakvom uraganu ili ciklonu. Da. I onda to je puno jačeg intenziteta, ali puno kraćeg trajanja. Za razliku od toga, velike pješčane oluje na Zemlji mogu biti tako oštre da vam doslovno mogu oglorati meso s kostiju. Pa eto, dok se možete izgubiti u marsovskim olujama, u onim zemaljskim pravim pješčanim treba se dobro sakriti. A jedno od mjesta za naš boravak i skrivanje moglo bi se nalaziti na Mjesecu. I već dugo znamo da voda na Mjesecu postoji, ali u manjim količinama i koncentrirana u polarnim područjima. I upravo je ta činjenica jedna od većih prepreka u gradnji baze na Mjesecu ili čak stalne kolonije. Međutim, ovih dana su japanski znanstvenici sa sveučilišta Tohoku u Sendaiju, proučavajući lunarne meteorite pronađene na predjelu zapadne Afrike, otkrili da bi vode u Mjesecu moglo biti puno više nego što mi to mislimo. Tim je proučavao 13 lunarnih meteorita iz širih područja zapadne Afrike, određujući njihov mineralni i kemijski sastav. I tako jedna od korištenih metoda bila i mikroramanova spektroskopija. Njome su otkrivene vrlo specifične mineralne strukture.
U ovom slučaju otkriveno je prisustvo minerala moganita. Riječ je o jednom od polimorfa kvarca, odnosno običnom silicijevom dioksidu, no ono što je zanimljivo su uvjeti u kojima on nastaje. Ovaj polimor kvarca nastaje u okruženju bogatom alkalnom vodom, koja naravno mora sadržavati silicijevog dioksida. I kada dođe do naglog isparavanja pod visokim tlakom, formira se ovaj specifični oblik kvarca. Drugim riječima, prilikom udara asteroida u područje bogata vodom i silicijevim dioksidom na Mjesecu. No je li moganit mogao nastati u meteoritima nakon dolaska na Zemlju? Ta mogućnost teoretski postoji, no znanci su se potrudili pronaći dokaz da kažu da ona nije vjerojatna. I glavni dokaz tome je prisustvo moganita na samo jednom uzorku. Naime, ako su moganiti nastali na Zemlji, trebali bi se pojaviti u svim uzorcima, obzirom da su oni boravili u vrlo sličnom okruženju. Stoga valjana pretpostavka kako moganiti potječu s Mjeseca. No odakle? Pretpostavlja se da pronađeni meteoriti dolaze iz područja Procellarum Terranei. Riječ je o velikom geološkom polju sa značajnim udjelom kripa. To nije ono na čemu Zerg gradi svoje građevine, nego je to akronim za zemlju bogatu kalijem, rijetkim zemljama, znači rare earth elements i fosforom. I odakle kratica krip. Pri čemu se isto tako od rijetkih zemalja ističe visoki udio torija. Ovo veliko geološko područje smješteno je na nama vidljivoj strani Mjeseca i svakodnevno se nalazi pod jakim sunčevim svjetlom. To upućuje na činjenicu da ako se tamo nalazi voda, ona je smještena ispod površine gdje je zaštićena od direktnog sunčevog svjetla i isparavanja. Također, riječ je o području koje se proteže kroz srednje i niže geografske širine, implicira da voda na Mjesecu nije skrivena samo u kraterima ili na tamnoj strani Mjeseca, već je imamo na puno širim predjelima. Kajama i njegov tim su na temelju pronađenog probali procijeniti kolike su to zalihe vode u mjesečevom tlu. Njihova procjena govori o količini od 6 litara po kubnom metru mjesečevog tla. I to je količina koja bi trebala biti dovoljna za neku buduću mjesečevu bazu ili čak koloniju. No jesu li japanski znanstvenici uistinu došli do značajnog otkrića ili postoje faktori koje su previdjeli? U ovom trenutku to nije moguće ustvrditi na temelju istraživanja na Zemlji. Potrebno je otići u područje odakle nam dolaze meteoriti ili neko slično područje, uzeti uzorak i analizirati te u njima potvrditi postojanje moganita, a time i većih količina vode u mjesečevom tlu. Kandidat za to je buduća planirana misija Japanske svemirske agencije JAXA koja bi trebala na Zemlju vratiti uzorak sa tamne strane Mjeseca. Ili idu po one ostatke transformera. Za to vrijeme Kajama i njegov tim istražuju mehanizme kojima je mogla nastati voda na Mjesecu. Bilo da je to sunčevim zračenjem, bilo to je to vulkanizmom. Tako bi nam voda nastala sunčevim zračenjem mogla reći puno više o povijesti sunčeve aktivnosti, a vulkanska voda više o geološkoj prošlosti i evoluciji Mjeseca. Rat je objavljen u časopisu Science. A evo, ovih dana sam imao prilike vidjeti jedan rat koji govori da je na nekim meteoritima na Zemlji pronađen i mineral opal. Za njega isto potrebna velika količina vode za njegovo nastajanje, pa je tako vrlo vjerojatno da ti meteoriti su došli iz predjela, odnosno nekog matičnog tijela koje je bilo bogato vodom, pa je eto dobilo veći udar koji je onda uspio formirati opale na njegovoj površini i lansirati ih u svemir da bi oni s vremenom došli na Zemlju. Eto, čini se da voda ipak ima posvuda puno više nego što smo mislili. Eto. Da. A evo, mi ostajemo na Mjesecu jer možete li zapravo posjedovati komad nekog svemirskog tijela? Recimo, možda možete imati... Imam jedan meteorit. Da, ali ono, nekog malo većeg, ono, kao Mjesec, eto, možda možete kupiti neku parcelicu na Mjesecu u prvom redu do mora. Ili kojeg tako, mora? Zato kažem... Kiša ili oboga. Zato kod u Britaniji kupuš zemljište, mora kiša. U svakom slučaju, ili neku prestižnu lokaciju na Mjesecu, eto, možda možete posjedovati neku zvijezdu ili tako nešto, ali još uvijek ne možete, naravno, imati kamenje sa Mjeseca i mjesečeve regoli. Odluka je to na se već onako pa dosta vremena jer su se ljudi onako lagano dogovorili da ne može se posjedovati Mjesec. No čini se da nije tako jer dotična gospođa pod imenom Laura Ann Murray iz Tennessee ipak posjeduje jednu takvu vrijednost. Naime, eto, Laura je odlučila za svaki slučaj tužiti preventivno NASA-u kako joj ne bi oduzela epruveticu sa prašinom za koju ona tvrdi da ju je kao djevojčica dobila od Neila Armstronga, američkog astronauta koji je prvi čovjek na Mjesecu. Laura se na ovaj korak odlučila jer niti jedna osoba prema zakonima američkim
ne može posjedovati dio mjeseca, već se sav materijal koji je to donesen sa našeg jedinog prirodnog satelita smatra vlasništvom agencije, NASA. A NASA eventualno može posuditi neki dio na ispitivanje, neki kamen ili slično, ili kao državna agencija, odnosno država, jel, pokloniti nekoj drugoj državi kao na dar mjesec, odnosno materijal sa mjeseca, no eto, privatna osoba ne može posjedovati mjesečev materijal. Prašina sa mjeseca došla je sa karticom s autogramom Neil Armstronga kao dar majke Lore Murray, mislim da je bio neki rođendan ili tako nešto. A eto, čini se da je njezin otac bio prijatelj Neilu Armstrongu nakon što je on otišao iz NASA i da su se družili, pa je tako je to ona došla u posjed te ampulice male. No eto, zapravo nije jasno kako je sam Armstrong došao u posjed ove ampule regolita. Pa napunio džepove, očito pa... Pa da, ono, idem na mjesec, naravno da ću si malo ono uzeti. Ispitivanja koja su provedene na ovom uzorku navode kako zapravo nije riječ o mjesečevom regolitu, već kako je sve varka i da se u epruveti ne nalazi površina mjeseca. Možem dio reći da je Armstrong vjerojatno čistio usisavač. Da, da. Nego, nego prašina sa zemlje koja liči na mjesečevu prašinu, ili da se u njoj samo nalazi jedan onako mali dio mjesečeve prašine, pa onako sve skupa smiksano u neki čudan kombo. Pomama za ovakvim artefaktima je naravno uvijek na razini, to je dio povijesti, si bi htjeli nešto što je bilo u svemiru, pa je tako recimo torba koju su astronauti nosili da bi u njoj skupljali uzorke sa mjeseca prodana za oko, pazite sad, $1.8 milijuna, a eto, onako, sitnica. Možete zamisliti koliko bi tek onda vrijedila sama prašina ako je zaista sa mjeseca, ako je ne smije imati niko, ako je ono black market roba. I sve tu puno tih velikih upitnika, nagađanja, no pravo pitanje je šta će biti kad privatne kompanije koje planiraju izlete na planete našeg solarnog sustava budu prodavale ove suvenire sa satelita, sa ono kao prašinu, kupite malo mjeseca. Što je sa, evo, baš ovo iz moje zadnje vijesti, lunarnim meteoritima, to je također dio mjeseca koji je došao na Zemlju. I sad ti imaš komad mjeseca, niko ne smije posjedovati niti jedan dio drugog zemljskog tijela. U Americi. Ali što sam htio reći, ali sad ne znam ovdje, ajmo pretpostaviti da je ta prašina koju gospođa ima ono autentična, tko je tu kriv, Neil Armstrong koji je to čuvao u džepu sa strane onako za posebne prijatelje ili ona koja je dobila to na poklon od osobe koja nije sav materijal s mjeseca predala NASA-i, koja je platila putovanje, ajmo to tako reći. Da, realno, ok, možda sam ja iz druge kulture, ali naravno da bi si zadržao malo ono, pa bio sam na mjesecu, čovječe. Pa ja bi isto neka, u neku foru, ono, je ostalo mi ispod nokta ili slično. E, vjerujem mi, oni dok su se isčistili od te prašine tamo gore, već im je bilo samo da je se riješe. Mislim, su nemali posebnu predkomalu, zar ne, za ulaz, jer to je tako fina prašina koja se posvuda uvlači da darmar napravi. U tome i problem, oni su bili ko, ono, Rusi, htio si to reći. Ne, htio sam reći da su bili ko rudari u ugljenokopu. Znači, nisu očekivali da će ta prašina koja je jako, jako fina, to je nešto na razini pudera, toliko je fina, jednostavno se lijepila na sve. Zašto? Zato je bila potpuno suha i onda je elektrostatički elektricitet koji ono je imalo... Elektrostatički elektricitet. Pardon, elektricitet ju je privlačio na odjela, na kacige, na sve instrumente po lunarnom lenderu i slično, jer jednostavno onako. Ali bolje to nego da je letela po zraku. Tako fino praćena abrazivna može biti izuzetno opasna za pluća. Da, to je onako ko udahnut brus papir. Idem ja na Kilo novu koja je kilala dvije zvijezde, a sada ćemo vidjeti zašto. Naime, znanstvenici nemaju međusobno nešto baš puno povjerenja i prošle godine su detektori LIGO i Virgo pazili prolaz gravitacijskih valova. Kako su u igri bili tri detektora, LIGO je dvostruki detektor, a Virgo je treći, onda su na osnovu mjerenja razlike u vremenu dolaska tih gravitacijskih valova mogli izračunati točan položaj izvora. Kada su imali taj podatak, usmjerili su druge teleskope i detektore prema toj lokaciji i naravno opazili izvor gravitacijskih valova u elektromagnetnom dijelu spektra i nazvali je kilonova. Detekcija tih gravitacijskih valova i same kilonove dogodila se 17.
kolovoza prošle godine i to je bio trenutak kada smo zakoračili u novu eru istraživanja svemira. A ako ste nas slušali od početka ove sezone, to je bila jedna jako bitna vijest. I par puta smo se vraćali na nju. No na osnovu tada prikupljenih podataka astronomi su zaključili kako su gravitacijski valovi i kilonova nastali kao posljedica stapanja dvaju neutronskih zvijezda. Rezultat tog stapanja bi trebala biti crna jama mase nekoliko puta veće od Sunca, ali to su bile samo spekulacije bez dokaza, a znanstvenici su takvi da vole dokaze. Gravitacijski valovi su dali podatke kako stapanjem je nastao zapravo objekt mase 2,7 puta veće od Sunca, a tako masivan objekt može biti ili veoma masivna neutronska zvijezda, može čak i kvark zvijezda, ili jedna od najlakših crnih jama ikad detektiranih. A dosadašnja najlakša crna jama imala je masu 5 puta veću od Sunca, tako da je ovo bio jedan onako značajan korak prema nižoj masi. No čini se kako se dokazi nastanka crne jame nalaze u već prikupljenim podacima. Naime, otkriće crne jame možemo zahvaliti podacima koje je prikupio observatorij Chandra, specijaliziran za snimanje X zraka. On je pratio kilonovu 9, 15 i 16 dana po detekciji, no potom je zasmetalo sunce i dodatna promatranja su se mogla obaviti tek 110. i 160. dan nakon detekcije. Ako je po kilonovi nastala veoma masivna neutronska zvijezda, brzina njene rotacije bi bila tako velika i zbog toga bi detektirala snažno magnetno polje. Tako polje bi pak generiralo mjehur visokoenergetskih čestica koji se širi, što bi bilo moguće detektirati u X zračenju, a to je taman ono što teleskop Chandra promatra. No, Chandra je otkrila kako količina X zraka je porasla, ali je rast dva reda veličine manji od onoga koji se očekuje kod supermasivne neutronske zvijezde. Zapravo, Chandrini podaci govore kako se radi o emisijama X zraka koje su nastale zbog sudara samog udarnog vala s okolnim plinom, a ne kao posljedica tijela nakon tog sudara. Inače, ovakav scenarij daje čvrste implikacije kako je zapravo onda kilonova rezultirala nastankom crne jame. Potvrda ovih promatranja i dodatnih čvršćih zaključaka morat će pričekati instrumente nove generacije, a astronomi se nadaju kako će Square Kilometer Array, radio teleskop koji se gradi u Australiji i Južnoj Africi, upravo biti taj koji će pomoći u razjašnjavanju ove enigme. Do tada se astronomi mogu samo posvetiti praćenju tog mjehura X zraka koji bi se trebao širiti, ali i gubiti na sjaju kako se energija udarnog vala bude širila, to jest trošila širenjem kroz okolni plin. Rad o crnoj jami i kilonovi objavljen je pod naslovom GW170817 Most Likely Made a Black Hole, to jest GW170817 Most Likely Made a Black Hole u časopisu The Astrophysical Journal Letters, a autori su David Pauli, profesor fizike i astronomije na sveučilištu Trinity iz San Antonija u SAD-u, koji je imao suradnike na sveučilištima Texas, Kalifornija i iz Laboratorija za kozmičko zračenje pri sveučilištu Nazarbajev u Kazahstanu. Eto ga, zanimljivo. Vrlo novo, mlado područje, a već imamo velika i zanimljiva otkrića. Marko? Hoćemo mi zasvirat. Pa, već nam je ona... Može. Bi. Evo, dragi slušatelji. Publika prosvira. Tako je, dragi slušatelji, prije nego što odemo na glazbenu pauzu, ovaj put nećemo zaboraviti, možete nas nazvati i u ovoj zadnjoj emisiji prije ljeta pitati neko pitanje. Broj je 4655333, znači eto 4655333, pa slobodno nas nazovite i pitajte, pustit ćemo vas odmah u eter. A dok vidim da su dečki već krenuli tipkat, lagano ću ih fejdat i vi ostanite s nama nakon glazbene pauze, vraćamo se uskoro. Eto nas u drugom poluvremenu finala zvjezdoznanaca ove sezone i što nam je sviralo? 2-0 protiv, nisam gledao tekmu. Nigerija. Svirao nam je Pavement Summer Babe.
solidno. U vinskoj verziji. Winter version. Ovo su 90. jel da? Tako ono, je, tako je. Da, okay. Da, ovo Veron je napredovao, odmaknuo pa se. Pa sad će u 2020. puštamo samo pjesme iz 21. stoljeća. Samo MC Stojan. Dobro je. Ok, ajmo dalje. No dobro, eto, pustit ću ih neka zbraju godina i stoljeća gdje šta pripada, a vi sigurno imate listu ljudi koje biste htjeli jednosmjerno lansirati u svemir. Pa se znanstvenici sa jednog sveučilišta pozabavili time koliko biste ih trebali lansirati u svemir, a da oni naprave koloniju. Pa pretpostavljam da će vaša lista biti kraća od toga, ili ne želite da vam se jednog dana vrate. Jedna Australija. Pa što ako ja vas dvojicu lansiram, kako biste vi koloniju napravili? Majstralno. Mitozom i mejozom. Postali bi Romulanci. Ne, oprosti, ja se razmnožavam pupanjem. Dobro, ideja međuzvjezdanog putovanja sa ljudskom posadom golica maštu ljudi od vremena davno prije nego što smo bili sposobni da uopće krenemo put svemira. Iako smo u međuvremenu uspostavili našu stalnu prisutnost u zemljenoj orbiti i posjetili mjesec, još nismo došli ni do Marsa, a kamoli blizu s međuzvjezdanim putovanjima. Još ne znamo ni kojim bismo pogonom krenuli, ima puno raznih ideja, ali izgleda da je ona najrealnija nekim nama sada poznatim klasičnim nenuklearnim pogonom, odnosno međugeneracijskim brodom. Otkriće mnogih egzoplaneta, pa čak i oko nama najbliže zvijezde Proxima Centauri, nagnalo je tim znanstvenika sa Astronomskog observatorija Strasbourg da se pozabave izračunom kolika je posada na temelju današnje tehnologije potrebna da putem međugeneracijskog broda dođe do nama najbliže zvijezde sa genetski zdravom i raznolikom populacijom. Znači bez mioze, mitoze i pupanja. Odnosno mioza nam treba. Njihov rad je nastavak na rad iz kolovoza iz 2017. pod naslovom Nasljeđe. Monte Carlo metoda za procjenu vjerojatnosti međuzvjezdanih putovanja međugeneracijskim brodom. I vidim da me Vedran tu upitno gleda. Da, Vedrane, čitao si tu vijest i pričao si joj negdje u sezoni ljeto-jesen 2017. Tako je. Za potrebe ovog rada, dr. Marin je napisao novi kod koji obuhvaća najviše do sada mogućih faktora sa biološke, fizičke i tehnološke strane. Tako su u obzir uzeti omjeri muškaraca i žena, njihove godine, očekivani životni vijek, stope plodnosti, stope rađanja, te koliko dugo bi se posada trebala razmnožavati da genetski zdrava generacija dosegne Proximu Centauri. Uz to uzeti su i mogući faktori iz stvarnog života, poput različitih nesreća, sa procjenama broja članova koje bi u različitim scenarijama mogli biti pod utjecajem nekog takvog događaja. Također u obzir uzeto i stanje tehnologije. S obzirom na tehnologiju koju sada imamo, mogli bismo napraviti letjelicu koja bi se kretala brzinom od 200 km po sekundi, ili ti 0,067% brzine svjetlosti. Što znači da bi nam Proxima Centauri trebalo otprilike? Pa, dosta. Par tisuća godina. 6300 godina. Dobro je to. Počeš i od svih navedenih uvjeta, tim je proveo nekih 1000 simulacija putovanja i uzevši preko 100 njih sa povoljnim izgledom u obzir, došlo se do toga da je za održavanje zdrave populacije potrebno minimalno 98 članova posade. Da li ti je poznat ovaj broj? Ne. Prvih 100 iz trilogije o Marsu. Kako je Kim Stanley Robinson lijepo početkom 90-ih pogodio potreban broj za uspostavljanje prve stalne kolonije na Marsu. Fascinantna trilogija, preporučamo. Znači crveni, zeleni, plavi Mars, Kim Stanley Robinson. Za svaku nižu vrijednost vjerojatnost dosezanja zvijezde značajno pada. Za populaciju od 32 člana jednaka je nuli. Uglavnom zbog prevelike srodnosti članova. Ako bi određeni broj i uspio nekako doći do zvijezde, to ne bi bila genetski zdrava posada za započeti koloniju. Kada bismo uspjeli doseći brzinu od 1% brzine svjetlosti, vremena puta bi se približno smanjila i tako bi onih 6300 godina postalo 630 godina. Tako bi nam do najbližih egzoplaneta i drugih zvijezda trebalo svega nekoliko stotina godina, odnosno ispod 1000, što su puno, puno bolji omjeri nego što je bilo ovo gore. I to bi eventualnoj populaciji međugeneracijskog broda značajno poboljšalo uvjete dolaska na cilj sa brojnom genetski zdravom populacijom. I tu opet dolazimo od jednog drugog zanimljivog SF-a, Huhavićin mi se Silos, gdje je zemlja uništena nekom tehnološkom spačkom, nećemo vam baš sve otkrivati, i ljudi su zatvoreni u silos sa ograničenim brojem članova tog silosa i strogim pravilima ponašanja. I onda se prati razvoj i život ljudi u tom silosu i koje sve prepreke oni
prolaze pokušavajući opstati, otkrivajući pravu istinu zašto su oni tamo. Ali upravo je ta psihološka strana i ta problematika ljudi u skučenim prostorima kroz dugo vremena je jedan od najvećih problema ovog tipa putovanja. Iako smo još daleko od međuzvjezdanih putovanja, francuski znanstvenici vjeruju kako ova istraživanja predstavljaju osnovne temelje za planiranje te ukazuju na potrebe i vjerojatnosti preživljavanja. Iako se sada čine ne tako korisnim, ove studije u budućnosti bi mogle biti presudne za to da se odlučimo krenuti u izgradnju međuzvjezdanog broda i eventualnu kolonizaciju drugih svjetova. Naravno, to neće biti nasumično putovanje, već bazirano na karakterizaciji planeta drugih zvijezda pomoću svemirskih teleskopa. Već sada znamo mnogo o njima, a još detaljnija i preciznija mjerenja svojstva egzoplaneta očekuju se od svemirskih teleskopa nove generacije, a koje bi se kroz narednih par godina trebali naći u orbiti oko našeg planeta. Mene samo zanima kako, osim nekim baš ono jako, jako strogim vojnim pravom, zakonom, ne znam, da je kažnjivo sa smrću, zabraniti ljudima, da li, mislim, daleko si u svemiru, ko će ti zabraniti da imaš x broj djece previše? Umjetna inteligencija. Ili, da, ali onda je, imaš li ljude? Recimo, mislim, u Silosu, baš u ovom SF-u, su oni imali ugrađene kontracepcijske čipove, i svako kršenje, odnosno petljanje s tim čipovima je bilo najstrože kažnjivo, kapitalna kazna. I izvlačilo se lutrijom mlade parove koji bi onda mogli, odnosno zaustaviti rat tog čipa i imali su određeni period u kojem su mogli probati dobiti dijete. Ako bi uspjeli, uspjeli, a ako ne, gube to pravo, ponovno se aktivira čip, ponovno se izvlači lutrija za sljedećeg. Ne znam, meni se čini da su ljudi puno onako, pogotovo ovih koji bi nekako otišli bez nade da će se ikad vratiti, oni ili njihovi potomci, ne znam, malo mi je onako, može tu puno stvari biti, ali cijeli život provest pod zapovjedi, mislim da to nije prirodno stanje ljudi. Pa mislim imaš slučaj. Moguće, mislim ne znam. Mislim imaš slučaj, imaš ljudi koji su jako religiozni, prate... U redu, ne, sve to razumijem. Pa posade brodova, 18. 19. stoljeće, pa oni su godinama bili na oceanu. Da, odeš ono na Endeavoru sa Jamesom Cookom 3 godine i slušaš kapetana, ono, kad on kihne, ti kihneš i slično. Ok, ali ovo je cijeli život, ovi su znali da će se vratiti, ali ok, da sad ne duljimo dalje, o tome ćemo nakon emisije. Ali upravo to možda, zato što nisu znaju da se neće vratiti. Upravo da. O njima samima ovisi o tome hoće li preživjeti ili ne. Nema, ja ću se vratiti, pa evo, izvuču se iz svega ovoga. Da, da. No eto, jeste li se ikad zapitali koji je to jezik koji bi mogao postati lingua franca ili lingua latina u svemiru, koji bi možda koristili i ti ljudi koji odlaze na daleke planete? E pa, trenutno je čini se ruski dominantan jezik, jer ruski sojuzi lete sa ruskog teritorija. Hrašo. Njima upravljaju tovariš Rusi i njihove zračne kontrole, velik dio postaje mir i logično međunarodne svemirske postaje je programiran, napravljen na ruskom, ruski je čini se, eto, engleski svemira. No, ruski je kao slavenski jezik onako poprilično težak svim neslavenima. Tako su se neki od astronauta koji su se u svemir uputili u ruskim misijama, logično morali naučiti ruski. Uglavnom su se na njega osvrtali kao na jedan od najvećih izazova u svom životu. Ono, ideš u svemir, pripreme traju 100 godina i ti kažeš, ne, ruski mi je bio najteži. Tako da, očito je poprilično hace. Kako ste izdržali 10 dana bez hrane? Pa dobro, ali oni padeži su me satrli. Da. Uglavnom, eto, riječ je o zapadnim Europljanima i Amerikancima koji su se žalili. Osim toga, uz grčki, islandski i hrvatski, koji je naveden u ovom članku, ruski je jedan od najtežih i najrazličitijih, odnosno najviše se razlikuje od engleskog prema skalama američkog State Departmenta. Prema njihovim procjenama, za uspješno ovladavanje ruskim potrebno je oko 1100 sati rada intenzivnog na ovom jeziku. Astronauti i ljudi koji razmišljaju o njihovim problemima, odnosno znanstvenici, uvidjeli su da je to najbolje kao i inače jezik učiti u obitelji, tako da se jezik, eto, posebno ruski, Amerikancima može onako lijepo uliti u glavu da žive sa jednom obitelji Rusa, gledaju s njima televiziju, pričaju o životu i tako, ono, svašta nešto. Što je zapravo ono sasvim normalno jer tako se najbolje uči jezik.
Engleski je kao svjetski jezik također onako poprilično zastupljen u svemiru i koristi se kao jezik protokola, no eto sve manji broj astronauta iz zemalja koje ga koriste kao službeni jezik. Članak iz kojeg je preuzeta ova vijest, eto naravno na engleskom, nekako odiše time da bi najbolje bilo zadržati engleski kad je on već eto onako u cijelom svijetu dominantan. No, eto, to je mišljenje Amerikanaca. Čini se čudno, no morate se zapitati zašto bi recimo kineska ili ruska posada morala sad govoriti engleski, ako mogu govoriti svoj jezik i ako se savršeno razumiju, komuniciraju i razmišljaju na svom jeziku. Kantonski i mandarinski su eto također neki od jezika koji se predlažu za korištenje u svemiru, naravno zbog velikog porasta tajkonauta. Naravno, niko ne želi odustati od svog jezika, jezici svemira mogli bi eto, izazvati različite netrpeljivosti i probleme. Ako ih se krene nasilno ukidati, uvoditi, mijenjati ili nešto slično, kao što mi dobro znamo iz naše povijesti, jezik je poprilično bitan, no sporazumijevanje astronauta ipak je najvažnija stvar u svemiru, pogotovo stoga jer se jedinke koje ne mogu komunicirati sa drugima, onako, mogu osjetiti vrlo izolirano, a kad ste već izolirani od svega u svemiru, od cijele zemlje i civilizacije, osjećat se usamljeno još sa posadom i vjerojatno onako pakao. Stoga su znanstvenici odlučili i dalje razbijati glave ovim problemom, jer eto, nikad se ne zna. Sad ja bih postavio pitanje slušateljima i vama, što vi mislite koji je zapravo najbolji jezik za službeni svemirski? A moj prijedlog je zapravo da to bude neki umjetni jezik kao Esperanto ili da bude neki davno mrtvi jezik kao latinski, pa da onda klasični filolozi napokon dođu na svoje i kažu aha, latinski je potreban za svijet. To što si ti učio latinski u srednjem potresilom. Latinski je bio naglasan za službeni jezik Europske unije i nije prošao. Tako da ne vjerujem da bi prošao i ovdje. A u biti ja bi bio za tehnološke rješenje. Za jedan jako pametan, inteligentni prevoditelj koji bi automatski jezike prevodio svakome na što je potrebno i tako se zaobišlo. Pa kak imaju komunikator u zvjezdanim stazama? Pa... nešto tog tipa. Jer vrlo je sebično i vrlo je bezobrazno očekivati od svih da govore engleski, a da recimo engleski govornik ne bi nikad ni razmišljao da koristi neki drugi jezik. Recimo to je standard u zračnom prometu. I Francuzi su jednom prilikom protestirali protiv toga i odbili su komunicirati sa posadom aviona na engleskom i umalo je došlo do pada zrakoplova. Naravno. Ali da. Pa tehnologija po posebice umjetne inteligencije je dovoljno blizu da vjerujem da ćemo mi za jedno 10 godina imati onako fluidne translatore koji će govor prevoditi on the fly, kako bi se reklo, iz različitih jezika. Sad jedino možda neće hrvatski odmah doći na red, jel ga priča bjednih 4-5 milijuna ljudi ili možda 10, tako se zbroje, srodni jezici, ali vjerujem da ćemo ono, engleski na njemački, njemački na ruski, ruski na mandarinski i slično moći veoma brzo očekivati nekakve translatore. Pa je, mislim da su već prilično primitivni translatori i postoje, malo i gramatika muči i kontekst. To je... ali to raste eksponencijalno, pa eto. Da. Tko, ja sam na redu. Ha? Tako je. Hoćemo li do crnih jama ili do kuglastih skupova? Kuglastih jama. Može, kuglastih jama. Kuglasti skupovi su možda najspektakularniji objekti koje astronom amater može vidjeti u svom teleskopu. Ovisno o veličini teleskopa, oni vam u okularu mogu se ukazati kao neka magličasta mrlja posuta sa par zvjezdica, tucetom zvjezdica, ili ako ste vlasnik malo većeg teleskopa, kao roj od stotina sitnih zvjezdica čiji se sjaj u središtu stapa u nerazlučenu mlječnost. No, kuglasti skupovi nisu fascinantni samo nama amaterima, oni su objekti od velikog interesa za profesionalne astronome. Gotovo svaka galaksija iole značajnih dimenzija ima ih po par komada u orbiti oko sebe, tako naš mliječni put prati roj od jedno 160 kuglastih skupova, dok se neke galaksije poput divovske eliptične galaksije Mezir 87 mogu pohvaliti rojem od nekoliko tisuća kuglastih skupova. Kada su astronomi prema njima usmjerili spektroskope, otkrili su kako zvijezde u tim skupovima imaju jako malo metala, u astrofizici je to bilo koji element teži od helija, a izostanak te zvjezdane čađe tih metala može se objasniti samo ako su nastale jako, jako davno kada oblaci vodika i helija nisu bili zagađeni nusproduktima fuzijskih procesa u središtima zvijezda. Prateći taj metalicitet u zvjezdanim skupovima, došlo se do zaključka kako je njihova starost sigurno preko 10 milijardi godina, a vjerojatno su stari koliko i same galaksije,
13 milijardi godina. To saznanje otvorilo je pak niz novih problema, jer astronomi kuglaste skupove ne mogu smjestiti u evoluciju svemira. Jesu li nastali prije galaksija ili jesu li nusprodukt nastanka galaksija? Što oni predstavljaju? Jezgre neuspjehlih galaksija? Sve su to pitanja koja trebamo, na koja astronomi i znanstvenici moraju pronaći odgovor. Nova studija nazvana Reevaluating Old Stellar Populations, nova procjena starosti zvjezdanih populacija, slobodno prevedeno, objavljena je u već dragom časopisu Ragi. Journal of Astro... Nešto. Drago mi da paziš na satu. Monthly Notices of Royal Astronomical Society. Na njega smo gotovo pa pretplaćeni koliko vijesti prenosimo iz njega. Autorica studije je doktorica Elizabeth Stanway, profesorica astronomije sa sveučilišta Warwick, a napravila ju u suradnji sa doktoricom J.J. Ellerich, višom predavačicom na Oklinskom sveučilištu iz Novog Zelanda. Za potrebe studije autorice su razvile nove računalne modele osmišljene kako bi preispitale evoluciju zvijezda u kuglastim jatima. Model je uzeo u obzir evoluciju dvojnih zvjezdanih sustava unutar kuglastih skupova kako bi nam se objasnile neke specifičnosti njihovog spektra. Naime, dvojne zvijezde su autoricama bile od posebnog interesa jer je čest slučaj da u takvom sustavu jedna zvijezda evoluira brže od druge i potom kako se proširi obuhvati jednostavno drugu zvijezdu i onda se dogodi transfer masa masivnije veće zvijezde na onu koja je mlađa i koja je još uvijek dijelom glavnog niza. Takav transfer mase onda mijenja odnos metaliciteta i utječe na spektroskopske mjerenja koje astronomi provode kako bi procijenili starost nekog objekta. Proučavanjem tih dvojnih zvjezdanih sustava u skupovima došlo se do zaključka kako je njihova starost ne 13, nego nije čak ni 10 milijardi godina, već samo 9. Kako su te dvojne zvijezde nastale kad i sami kuglasti skupovi, to ukazuje kako je njihova starost također u globalu znatno manja, znači da nije 13 nego 9 milijardi godina. Ukoliko se zaključci profesorica pokažu ispravnim, to jest prihvaćenim, astrofizičari će imati pune ruke posla. Otvorit će se novi prostori za objašnjavanje kako su nastale masivne galaksije njihove zvijezde, a doktorica Stanway napominje kako njihova studija o novoj procjeni doba, to jest novoj procjeni starosti kuglastih skupova, nije kraj priče, već zapravo početak cijelog jednog novog poglavlja u astronomiji. Ukoliko njihov model zasnovan na spektru u kojem je integrirano cijelo svjetlo skupa bude se održao, nastavak priče ih tek čeka jer će tada trebati promatrati pojedinačne dvostruke zvjezdane sustave u kuglastim skupovima kako bi se njihova svojstva detaljnije ispitala i usporedila s onima kojima je izbacio model. Kao što to uvijek biva, odgovor na jedno pitanje otvara mnoga nova pitanja i sami znanstvenici si zadaju onako beskonačno puno posla. Vi iskoristite zato priliku ovih toplih ljetnih noćiju kako bi teleskopom upecali bar par tih kuglastih skupova, jer upravo je sada njihova sezona i ja bih vam preporučio recimo Messier 13 koji je praktički nam sad iznad glave negdje oko 11 na večer, ili možda Messier 22 u Strijelcu ili Messier 4 ispod crvenkastog Antaresa u Škorpionu. Uz lijepu finu zelenu salatu i rashlađeni muškat, savršeno pristaje. Ja za astronomiju, a Marko za gastronomiju. Ja sam već u onome što su dečki najavili nakon emisije. Tako je. Što u svakom slučaju mogu garantirati svojim životom da neće biti zeleno i nepokretno. Tako je. Dobro. Potražiti one koji možda također jedu stvari koje nisu zelene i nepokretne, a to su izvanzemaljci. Postojanje zemaljskog života je jedno od velikih pitanja kako znanstvenicima, tako i laicima. Predložene su mnoge metode kako eventualno pronaći potencijalni život. Od osluškivanja radiovalova preko potrage za specifičnim biomarkerima poput kisika, metana, klorofila i sličnog na egzoplanetima do direktne potrage misijama u sunčevom sustavu na objektima kao što su Mars, Europa ili Titan. Novih dana tim znanstvenika sa Instituta za astrofiziku Kanari predložio je novu metodu, potragu za Clarkovom sferom oko drugih planeta. Clarkova sfera je orbita u kojoj se stavljaju geostacionarni sateliti, uglavnom oni zaduženi za komunikaciju. Da li to spare GPS? Pa,
Nisam te slušao. Eto. Ubili smo Vedrana. Uglavnom, pojas je dobio naziv prema radu Artura Clarka Kleina iz 1945. pod naslovom Mirnodopska upotreba V2, odnosno V2 raketa. I u njemu je on predložio da se zloglasne rakete umjesto za ratovanje iskoriste za postavljanje niza komunikacijskih satelita u geostacionarnu orbitu oko Zemlje, te da se tako uspostavi globalna komunikacijska mreža. Danas u tom području 36.000 km iznad Zemlje kruži cca 400 satelita. Potraga za Clarkovom sferom oko egzoplaneta slična je ideji potrage za Dysonovom sferom. Razlika je u tome što je Dysonova sfera hipotetski tehnološki potpis napredne civilizacije, dok je Clarkova sfera nešto što smo mi već dosegli i zaočekivati je da su dosegle i druge izvanzemaljske civilizacije ukoliko postoje. U tom bismo slučaju proučavanjem planeta putem metode tranzita mogli uočiti slabažan odsjaj svjetlosti zvijezde sa prstena satelita oko egzoplaneta i tako potvrditi postojanje Clarkove sfere. Trenutnim svemirskim teleskopima to nije moguće, ali teleskopi nova generacije koji bi se uskoro trebali naći u orbiti bi već mogli razaznati postojanje takvog jednog svjetlog prstena oko planeta. No, postoji jedan problem. Sa oko 400 satelita mi smo popunili svega 0,01% Clarkove sfere i još uvijek nismo tom metodom otkrivljivi, odnosno nije nas moguće uočiti kao tehnološku civilizaciju drugim istraživačima u svemiru. Zato je potrebno još mnogo više satelita u Clarkovoj sferi, čak do milijarde. No, obzirom na to kako broj satelita raste eksponencijalno, nastavili se takav rast, broj potreban za detekciju Clarkove sfere oko Zemlje bi su mogli doseći već 2200. I to nas stavlja, s druge strane, pak u povoljnu situaciju. Tehnologiju za otkrivanje Clarkove sfere mogli bismo imati već za desetljeće, a sami nismo detektabilni tom metodom još 2 stoljeća. To bi nam moglo dati prednost da otkrijemo tehnološke civilizacije prije nego što će oni biti u mogućnosti otkriti nas. Želimo li u mogućnosti da druge civilizacije mogu lako otkriti, je pitanje s kojim će se čovječanstvo morati vrlo brzo ozbiljno pozabaviti. Do tada će se putem Clarkove sfere ili tehnomarkera, kako su nazvali ovu metodu, tragati za drugim tehnološkim civilizacijama. Naravno, ta potraga neće biti nasumična. Za Clarkovom sferom će se tragati samo oko egzoplaneta koji su potencijalno dobri kandidati za razvoj života. U selekciju će svakako pomoći instrumenti poput James Webb Space Teleskopa, Giant Magellan Teleskopa, European Extremely Large Teleskopa, Trinity Mitra teleskopa i Transiting Exoplanet Survey teleskopa. Sve vrlo moćni instrumenti, vrlo velike rezolucije. Nadamo se da će ova metoda pokazati korisnom, te da ćemo uz naznake postojanja mikrobiološkog života na Marsu putem biomarkera pronaći i naznake postojanja tehnološki razvijenog i zemaljskog života putem tehnomarkera. Rat je objavljen pod nazivom mogući fotometrijski potpisi srednje naprednih civilizacija Clarkova sfera u Astronomical Journalu, a prvi ga je objavio Universe Today. Dobro, to, tehnosfera će nas izdat vanzemaljcima koji će biti željni naših resursa. Naše tehnologije. Da, 3G interneta. 3G, molim, ja već sad imam na mobitelu 4G, tako da... Dobro. Stignemo mi još jednu. Stignemo još jednu. 55 nam je, ne znam ili ima. Ali onda moraš biti brz i skoncentriran, je li to moguće? Može, moguće. 3-4 krećemo. Milijardu dolara vrijedna misija Juno došla je do kraja svog predviđenog životnog vijeka, jer eto od svog odlaska do Jupitera u 2016. misija je detaljno snimila njegove polove, istraživala je oluje, magnetno i gravitacijsko polje, te tragala za jezgrom planeta. Za tu svrhu namjerno je stavljena u jako eliptičnu orbitu od 53 dana kako bi se izbjegla oštećenja osjetljive elektronike pod utjecajem jakog zračenja planeta. No eto, kao i obično, bilo je tu nepredviđenih problema, jer po dolasku su inženjeri otkrili problem sa pogonom. Svi ventili motora nisu radili kako su trebali i to je onemogućilo letjelicu u normalnom radu, pa je onda umjesto 32 ophoda oko Jupitera, koja su bila planirana da bi se detaljno mapiralo Jupiter, bilo svega 14 preleta. Bila su razmatrana razna rješenja, alternativne orbite, od svega se odustalo i tako je to žrtvovan naše znanje za sigurnost letjelice. Način umirovljenja misije trebao biti sličan onome Cassinija, odnosno da se eto lijepo zaroni duboku atmosferu Jupitera i da tamo izgori ova naša misija. Sve to naravno da ne bi ugrozila Jupiterove mjesece, a posebno Europu koja ima ogromne oceane na sebi i potencijalno život, pa ga onda eto nismo htjeli zagaditi, ugroziti na nekim
zemaljskim mikrobima koji su vjerojatno zaostali. No eto, to umirovljenje se za sad neće dogoditi jer NASA je odlučila produžiti misiju za 3 godine kad je Juno došla do svog kraja. Rekli su, zašto ne? Tako bi Juno trebao biti operativan do srpnja 2021. a ima potencijal nastaviti istraživanje čak do rujna 2022. I produženje misije bi se iskoristilo za završetak gravitacijskog mapiranja Jupitera, te onda naravno dalje istraživanje njegove atmosfere i jezgre kako se polako bude obrušavala letjelica prema površini. Iako je ova informacija još neslužbena, u znanstvenoj zajednici je zavladalo pravo uzbuđenje jer eto Jupiter je najveći planet našeg sustava i poprilično mi i dalje tajnovit, a sve se sa ovom misijom htjelo onako malo zagolicat, zagrebat ispod te tajnovitosti kako bi se otkrilo odgovore na brojna pitanja o ovom planovitom, plinovitom divu. Stoga sad svi drže prekrižene prste da će eto memo koji mozak mi je stao, prebrzo sam govorio, da će memorandum koji sugerira produženje misije za 3 godine postati službena objava na stranicama NASA, a bude li tako i sa letjelicom bude sve u redu, gotovo je sigurno da će misija nastaviti pa barem do tog drugog roka 2022. 9. mjeseca. Toliko se skoncentrirao da je zaboravio misliti. Ono. Doživio je zagušenje komunikacijskog kanala. A mi smo malo po malo doživjeli zagušenje našeg vremena. Još ćemo kratko reći da vijest koju nismo stigli pročitati, ali imat ćemo za nju vremena baviti se i u jeseni, a to je da je NASA probudila New Horizon, jer se on pomalo približava svojem sljedećem cilju, malom ledenom tijelu Kajperovog pojasa, nazvanom Ultima Thule, i do njega bi trebalo stići oko nove godine. Tako da ćemo malo više o svemu tome pričati nakon ljetne pauze. A do tada ostaju vam naš email zizoznanci@gmail.com, naša Facebook stranica Zizoznanci za komunikaciju s nama i ostaju vam sve naše snimke emisija gdje možete nostalgično preslušavati u iščekivanju da naši glasovi opet zažive u eteru Radio Studenta. A ovdje sa Radio Studenta sa 100,5 MHz iz posljednje ovo sezonske emisije Zizoznanaca. Imali smo 34 epizode, naradili smo se ljudi. Tako je. Kada ćemo nastaviti negdje? Pa, krajem 9. ili početak 10. mjeseca. Tako je, pratite naš Facebook, pratite naše objave, pa ćete i to doznat, a bit će preko ljeta puno zanimljivih stvari tamo začitati. Eto, pozdravljamo vas i odlazimo tiho u ljetnu noć na sudlužene čevape i ostale hmeljne proizvode. A trojac koji će se veseliti svemu tome čine Marko Raguš, bok bok, Veran Vrhovac, bok bok, njam, i Marko Šimac. Do slušanja. T-minus 90 seconds and counting. All systems are go.